Predsjedniče, prije svega, e, dobro večer. Evo, dva su, recimo, to tako povoda. Jedan je okrugla obljetnica, a onu drugu okruglu obilježili smo prije godinu dana. Sad je već, dakle, 21 godina otkako traje vaš aktualni mandat na mjestu predsjednika kluba. A u istom mjesecu, dakle, obilježavamo i 110. obljetnicu nastanka kluba. Ono što bismo sad stavili naglasak, pa možda da krenemo od aktualnog trenutka, dakle, Dinamo je u velikom stilu, zaokružio jer sjajnu europsku sezonu jednu od najuspješnijih u klupskoj povijesti kako ste je vi doživjeli što vas je recimo to tako najviše razveselilo pa je to je zaista ta europska dionica je odrađena jako dobro i jako uspješno i obzirom da sam bio sudionik po meni do sada vjerojatno najvećeg uspjeha na europskom planu to je osvajanje kupa velesamskih gradova što je po ondašnjem formatu neka, neka, sad kao Evropska liga. To je 67. godine. Jel? Mislim da je ovaj uspjeh da smo došli u četvrt finale Evropske lige ove godine ravan tome. I to mislim da ništa ne griješim kad kažem, bez obzira što je drugačiji format, jer smo mi prošli grup, kvalifikacije grupu i mislim da je hvale vrijedan taj uspjeh i ja ga držim jedan od najvećih. I usudim se reći, da u Hrvatskoj državi kako Dinamo egzistira, to je najveći međunarodni uspjeh Dinama, ja mislim i klubskog nogometa u Hrvatskoj. Dobro, kad se vuku usporedbe e, uspjeha u određenim vremenskim razdobljima, nekad je to jako teško jer svako vrijeme nosi svoje, svako vrijeme je imalo, imalo neka svoja pravila. Recimo da su ondašnja pravila da vrijede danas, dakle da igrači moraju ostati ovdje do 28. godine, da suparnici u Europi igraju sa maksimalno dva ili tri stranca, pritom imate samo jednog Engleza za suparnika, samo jednog Francuza, Dinamovi bi apetiti jako rasli, gotovo do vrha piramide europskog nogometa. Pa je, znate, to je, vidite da se ti formati, pravila se mijenjaju. Pa ja bih rekao, na, nogomet postaje sve bolji i bolji, savršeniji i savršeniji, bez obzira što se pravila često puta nekada malo i kose sa nekim poimanjem nogometa, ali taj uspjeh koji je postignut šezdeset sedam godine je dinamo afirmirao jer smo mi bili onda u jednoj zajedničkoj državi i prvi puta se jako gromko čulo da je dinamo iz zagreba iz Hrvatske to je na neki način afirmacija i grada i bili smo svi jako sretni s tim uspjehom. Ovo danas što se dogodilo da je dinamo među, ja bi se usudio reći među osam europskih najboljih klubova kad uzmemo Europsku ligu Ligu prvaka to je fantastično, to je ravno tome obzirom na usporedbe su nezahvalne to je teško uspoređivati ali mislim da je ovo fantastičan uspjeh dobro ono što je primjetno primjetan je taj dinamo rast pogotovo na europskoj sceni jer dinamo je e vidljiv je taj kontinuitet, Dinamo iz zadnjih 14 godina, 13 puta sudjelovao u skupinama u natjecanja, sad su se nadogradila i dva europska proljeća što svakako sugerira stabilnost a i rast cijelog sustava apsolutno pa ste to nije došlo, to nije došlo ovako kao nekakvo iznenađenje, evo vi ste, i to je posljedica. 14 puta smo mi učestvovali u grupama u, u europskim ligama, što je ligi prvaka, što u uh, Europskoj ligi to znači da je taj uspjeh došao u jednom kontinuitu tetu i mi smo, to je na neki način očekivati je da ćemo i u sljedećih godina ići stepenicu više ili barem ravno tome. To je znači posljedica jednog kontinuiteta što potvrđuje dobar rad, što potvrđuje dobru organizaciju i usudim se reći što potvrđuje jednu sportsku politiku koja je sigurno jeli, doprinijela da smo se vinuli među najbolje, najpriznatije evropske klubove. Upravo na tragu ovoga što kažete, dakle, jer taj sportski rezultat je odraz stabilnosti same organizacije, što je najveći izazov u tom organizacijskom i poslovno-ekonomskom planu? To je veliki izazov, naprosto zato što moramo ovdje istać kad se gleda Dinamo budžet, da tako kažem, ova druga strana, financijska, ekonomska, onda je igranje u Europi jako, ve, skoro imperativ. Mi smo se tako i organizirali, jer naš budžet se puni sa prihodima iz europskih liga i s transferima 90%. To znači da Dinamo praktički tom svojom sportskom politikom uh, pospješuje i ovaj drugi dio, jer je to praktički za egzistenciju jako važno. Ako uzmete da su naši godišnji budžeti ili prihodi cirka 350 do 400 miliona kuna, to su, to su za... To su po ozbiljni novci koje mi zarađujemo kroz Evropu i kroz transfere koji se najbolje manifestiraju ako ste na neki način prepoznati klub u Europi što je i naši, naš cilj i naša zadaća da to radimo i u budućnosti. S obzirom da Dinamo egzistira u ne baš, ajmo reći, poticajnim uvjetima, mislimo prije svega na tržišno okruženje, gdje vi Dinamo vidite u skorijoj budućnosti? S obzirom eventualno i na te promjene u samoj strukturi u EFI-nih natjecanja? Pa slušajte, mi ćemo se prilagoditi, obzirom da smo ovisni, da tako kažem, ne samo mi, ali ja sad govorim o Dinamu, mi ćemo se prilagoditi. Ja mislim da ako budemo bili uporni, ako nastavimo kao do sada, da će Dinamo, bez obzira što će se ti uvjeti ili formati mijenjati, da ćemo mi ozbiljno participirati kao do sada, jer je to naša praktički je li glavna zadaća, opet ponavljam, to je i naša egzistencija, jer materijalnu dobit mi stičemo kroz taj oblik natjecanja. Jasno, to je, mi ćemo to vjerojatno još više oplemeniti u budućnosti, ali je to postao imperativ i zato je naša sportska politika pa i poslovna politika podređena, to je ovaj cilj i mi ćemo uporna, uporno, uporno njegovati isti stil i iste, ja bih rekao, metode kao što smo to radili i do sada. Vaš sadašnji predsjednički mandat krenuo je 9. travnja 2000. godine. Što smatrate najvećim uspjehom u ova dva desetljeća i koja vam je, recimo, najdraži trenutak? Pa pa ste, to je jedno ovako te, teško, mislim, teško pitanje, teško je reći. Evo, ja sam tu sada u kontinuitetu 21 godinu tri puta sam bio dolazio kao predsjednik ovaj treći put i naj, najduži jel e, šta je, mislim to sad je teško prikazati, dvije tisuće godine za Dinovo je bila jedna ja bih rekao malo je reći teška izgubljena situacija čak i kad sam dolazio ja nisam znao zato i vi znate da je e, moj dolazak je bio na neki način potvrđen tajnim glasovanjem na skupštini kluba i ja sam zatekao jednu situaciju koja je bila jako, jako teško u financijskom, ekonomskom smislu. I mi, nama je prijetio kolaps, nama je prijetila zatvaranje kluba, jer to je jako ružno izgledalo. Moram priznat da sam se vrlo uporno i teško snalazio da sam kao predsjednik uprave Simensa čak i tu imao jednu podršku, pa sam uz pomoć Simensa, uz pomoć, ja bih rekao, sponzorskih ugovora, pokušao tu situaciju sanirati. I... Ovdje je vrijedno istać da je nama prijetilo u to doba, ne samo što smo mi išli u stečaj, ne samo nego da nam je prijetilo da nas se FIFA, odnosno UEFA, otpremi u drugu ligu, jer nismo izmirili neke međunarodne dugove, posebno po pitanju igrača, ako se sjećate onog Japanca Miure. I u zadnji tren intervencijom mi smo spriječili, to je bilo negdje oko 2,5 miliona maraka, mi smo spriječili da se Dinamo ne torpedira u drugu ligu. Dakle, i ušli u stečaj, to je jedno stanje kad je bilo bit ili nebit. I ja moram priznat, ja sam poslije nakon jednog godinu dana, godinu i po, zamolio i angažirao Dravka Mamića da dođe. Red je da ovdje kažem da je on zadovoljio sve moje zadaće koje sam ja vidio da treba napraviti, jer je on 24 sata bio na raspolaganju klubu i svojim radom, svojim umjećem znatno pripomogao za stabilizaciju kluba, počevši od stečaja, počevši od sportske politike, jer je to bilo nužno. Jer inače da toga nije bilo, Dinamo danas ne bi postojao. Rekli ste i sami, tri mandata dugotrajne ste zapravo imali u Dinamo, sve skupa kad gledamo su dugotrajni, jel? Je li ta 2000-ta najteže razdoblje u klubskoj povijesti? Pa taj, za mene je to najteža godina, jer je, ja, velim, kad sam dolazio, nisam čak bio upoznat u detalje. Kad sam poslije vidio o čemu se radi, moram priznati da je to naj, teža godina. Ona je, Dinamo je na neki način bio prepušten, znate, ono, neću sad spominjati grad, politiku, ali je bio prepušten ne sebi, nego tako, eli I da nije bilo ovih odlučnih koraka, da nije bilo ovog strpljivog i upornog rada, mislim da, ponavljam, Dinamo danas ne bi postojao. Da se vratimo na vaš prvi dolazak u Dinamo, dakle prvi veljače 1967. godine, vrijeme dakle, koincidira sa Dinamovim uzlatom evropskim i osvajanjem kupa velesenskih gradova sedam mjeseci kasnije. Pa je, to je bila, to je bila era. E, vi znate da je u to doba bio jedan veliki predsjednik Dinama koji se zvao Ivo Šibl. Bio je Oto Hohman kao direktor kluba i u stvari e, ja sam došao na neki način zagovorom Hoffmana. Jel? I sustrao sam se, jel? na koncu ponovit ću vam nešto, to ide, to se tiče i mene, kad sam bio na jednom sastanku u FIFI, kao predstav, predsjednik Simesove uprave, odnosno kao svi ljudi, onda je ondašnji predsjednik FIFA, Blater, rekao kad su ga pitali šta je nogomet, šta je FIFA, šta je nogomet, onda je on rekao, znate gospodo, nogomet je jedna, jedna velika ljubav. Ja to repliciram i kažem da je imao pravo, Nogomet je ljubav, ljudi koji imaju ljubav prema Nogometu mogu činiti neke stvari koje inače su nezamislive. I stoga tvrdim da kad sam došao u Dinamo ja sam vidio da se radi o nečemu što je, što se podudara sa mojim, mojim ja bih rekao emocijama pa i mojim željama i bio sam sudionik, dakle, bio sam prisutan u klubu kad smo osvojili kup Velesajamskih gradova, 2-0 u Zagrebu, 0-0 u Licu, to je nezaboravno. Držim da je to jedan od najvećih sportskih uspjeha Dinama i pridodajem tom uspjehu, ovo što sam već spomenuo, ovo četvrt finale Europske lige koja je, bila, koja je sad osparena ove godine. Naravno da maksimitski kibici i navijači sjećaju se tih klasičnih plavih dresova iz 67. barem kroz fotografije, oni mlađi, jeli? E, vi ste tada bili na čelu e, tvornice e, Baterija Kroacija i zapravo ste na te iste dresove dvije godine kasnije, dakle 69. E, omogućili i prvu reklamu na kojoj je pisalo, je. pisalo velikim slojima Kroacija. Koliko je bilo možda to malo škakljivo u ono vrijeme? To je, bio, to je bio jedan isto jedan nezapamćen događaj. Kroacija je imala ugovore sponzorske sa Dinamom. To su bili vrlo izdašni ugovori. A između ostalog, ono što se onda u žargonu reklo, Kroacija je kupila prsa. Znate, prsa su bili natpisi na Dinamovim dresovima. I to su pisali, imate još slike, Kroacija i malo baterije. Ne pamtim da je ikada toliko telegrama, toliko oduševljenja bilo kao što je taj reklamni ja bih rekao ili taj natpis doneo među Dinamove navijače i Dinamove poklonike ja sam bio isto iznenađen, ali to je nešto što se usjeklo neupamćenje i danas mnogi ljudi kad me sretnu, ovi stariji, sjećaju se toga jer to je bilo fenomenalno. Ja se sjećam jeli, komentara i to je u Dinamovoj povijesti jedan od, kad se govori ne samo o marketingu i o tome, nego kad se govori, pa ja bih se usudio reći o emocijama o tome, to je dokaz šta je Dinamo i da je Dinamo bio uvijek više od nogometa. Spomenuli smo, dakle, natpis Croatia, međutim, e, ubrzo nakon toga načinili ste i korak više. Nastao je ovaj sadašnji Dinamo Grb tada u onoj inačici sa malom crvenom zvijezdom u sredini. Da nas malo podsjetite kako je to krenulo. Ono što znamo je da je 69. godine je išla probna da. serija Znački, 70. u prosincu je Grb usvojen, 71. prvi put osvanuo na dresu. Da, to je pitanje, pitanje je li ovaj tog grba, tog znaka Dinama, ja sam, to je Oto Hohman isto potegnuo da se moramo na neki način dogovoriti, da moramo po želji, po želji naših mnogobrojnih prijatelja, navijača i funkcionera u klubu da napravimo novi grb, novi, novi emblem dinama. Ja ne znam sad će heraldika reći o tome je li ovaj, ali je napravljena jedna radna grupa, da ne kažem komisija, ja sam vjerovatno ja sam predvodio tu grupu ali moram reći da nisam se ja puno, jer to su radili ljudi od struke, ljudi koji su se razumjeli u to i onda je izniknuo taj čuveno šahovsko polje ili taj, taj, taj crveno-bijeli jeli, jeli ovaj, ta površina. I to je opet bio u sve ovo opet jedan, jedan dočekan obje ručke i jako, jako podržan i Bogu hvala, mi ga nosimo i danas. I danas je na, u srcima mnogi naši navijača i ljudi danas su oduševljeni tome i ja to potvrđujem jer gdje god sam došao, pa čak i u zemstvu, kad me pitaju šta je to, jako su jeli, zatečeni, da ne kažem ugodno iznenađeni kad je to čovjek rastumači šta to znači. Prvi još jedan važan događaj se veže uz 67. godinu i godinu vašeg dolaska u klub, tri pol mjeseca nakon e, finala protiv lica Vi ste zapravo sudjelovali i u osnivanju Dinamove nogometne škole Hitreskacijan, gdje je jedan od spiritus sam bio i gospodin Zorislav Srebrić. Da, to mi nismo imali do tada mi nismo imali organiziranu školu tu jedan od svjedoka koji je to na neki način jedan od vinovnika je današnji sveprisutni zorko srebrić koji je pa tako da kažem bio na neki način i spiritus moment stoga. Isto kao što je za ovaj, za ovaj promjenu znaka, to moram da ga ne, spo ne mogu da ga ne spomenem bio naš pokojni Freddy Kramer, jako, jako zaslužan da se upravo ide u tom pravcu, to moram njemu odat priznanje jer je on jako inzistirao na tome. Isto kao zorko da se napravi jedna organizacija i da mi službeno ustanovimo u svojoj organizaciji e, omladinsku školu nogometnog kluba Dinama. I taj akt sam ja, jeli to je on izvuk, mislim to još postoji u našim dokumentima, potpisao kao potpredsjednik Dinama i on je još do danas jeli, tu kao jedan dokument kad je zvanično jeli, dobro počela, počela, s radom organizirana omladinska škola u Dinamu. Škola je naravno kroz godine izbacila mnoge velike igrače, ali ipak posebna priča je vezana za svjetsko prvenstvo 2018. godine u Rusiji. U sastavu Hrvatske reprezentacije koja je osvojila srebro sudjelovalo su je 14 igrača koji su u karijeri nastupali za Dinamo, od kojih 10 koji su prošli kroz klubsku akademiju. Pa je, znate, to je, to je fenomenalno. Kad se kaže 14 igrača, da je Dinamo, da, koji su potekli u Dinamo, dakle iz Dinamove škole, preko Dinama je participiralo u našoj reprezentaciji koja je osvojila drugo mjesto na svjetskom prvenstvu. To je jedan fenomenalan uspjeh, to je činjenica koju se nikad ne smije zaboraviti. To je nešto što je tipično, jeli, da kad govorimo o, o, o klubovima, da samo oni klubovi koji polažu i koji su organizirani da odgajaju mlade i da rade na tom planu mogu imati uspjeha i što se odrazilo ovaj puta i evo vidite brojka 14 govori kakav je to uspjeh i šta se dogodilo je li vi danas kad na svjetskom prvenstvu vi danas kad vidite pa ima puno igrača koji su iste škole ja kad gledam našu ligu sada kad gledam pa to ja ne znam skoro nema kluba gdje nema netko ko nije prošao dinovu školu Spomenuli ste Hrvatsku nogometnu ligu, ono što je primjetno, pogotovo zadnjih godina, a ove posebno, da se suparnici dižu. Dižu se rijeka, diže se Osijek, pojavila se Gorica, njihovim bistobama, nadamo se, mogli i neki drugi klubovi. To nas vraća malo i na početak vašeg mandata, jer se sjećamo kada ste tada govorili da bi ligu trebalo smanjiti na deset klubova. Evo, upravo je taj format doveo do jačanja dobro, da li sam ja to, ja sam malo bio opsjednut s time da format od 18 ili 20 klubova, da to nije dobro. I mislim da je ovaj, ovaj, ovaj oblik, od, odnosno ovaj model sa 10 klubova, četverokružno, da je to najbolji trenutno model. S druge strane, jako sam zadovoljan jer kroz našu ligu, i ona je respektabilna danas, se javljaju i, mislim, diž, uzdižu se klubovi koji su na neki način približavaju dinamu i to je veliki, ako je to naša misija onda je to puni pogodak jer nema velikog dinama, dobrog dinama bez jake Hrvatske lige. I to mislim da je, ja ću biti jako sretan, to iskreno kažem kad se uz nas, a oni su tu već stasaju, pojave i drugi klubovi kao što su ovi koje ste spomenuli Rijeka, Osijek, Gorica, pa tu je još i Hajduk. Dakle, to je nešto što znači da smo mi pogodili, da smo stvorili nešto što je vrijedno respekta i što je na neki način se izjednačilo u kvaliteti sa Evropom. Ali to na neki način i, i Dinamo predstavlja neki novitet. So, nakon toliko godina dominacije, evo ovo je recimo prva sezona u kojoj je moguće da će se prvako odlučivati pa u zadnjem kolu, kako će Dinamo na te izazove odgovoriti? Pa, v, v, to je jako dobro za Dinamo, Dinamo jer to je dobro za, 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 za sve poklonike nogometa. To znači da se stvara jedan, jedan, jedna, jedna sportska tenzija pozitivna, da se stvara nešto što rađa kvalitetom, što rađa nur, imperativom dobre organizacije, discipline, što je samo pohvalno. I mislim da je to bolje za Dinamo nego da superiorno osvaja lige kao što je bilo prije par godina. I mislim da je to je taj odmak koji je, zahvaljujući nama, postignut i bit ću opet, ponavljam, jako sretan kad se dođe do toga da je svako prvenstvo neizvjesno do zadnje kola. Puno smo tema načeli koje, ajmo reći, možemo opisati ružičastim tonovima, međutim jedna od udara od, od, takvog raspoloženja, a to je goruće, uvijek goruće pitanje Maksimirskog stadiona. E, često se događa da zapravo politika tokom godina drži rampu spuštenom. Zašto je to a, tako? Da. Gledajte, sad ću to ovaj puta, pa šta mi smo kad je riječ o stadionu, to je postao predmet ne samo spora, nego predmet, ja bih rekao, i prepucavanja i nerazumijevanja. Dinamo je u ove zadnje dvije godine intenzivno radio da se riješi problem stadiona. Mi kao ne možemo biti veliki klub, ne možemo biti ozbiljna nogometna sila ako nemamo stadion. I ja se usudim reći, Dinamo je odlučio, i ako bude prihvaćeno, nadam se da hoće, da praktički samo organizira se i da on krene u izgradnju stadiona. Mi već sada radimo neke pripremne radnje. Recimo, mi ne tražimo da nam neko da novac, mi ne tražimo da nas neko preko budžeta financira, nego ćemo kroz jedan model prava građenja, koncesije predložiti gradu kao vlasniku kad se završe ovi izbori kao vlasniku ovog stadiona da to povjeri nama uz jedan koncesijski ugovor između grada i nas i da to praktički u jednom optimalnom vremenu riješimo da se ovaj stadion sruši i sagradi moderni novi stadion koji će biti odgovori svim normama koje zahtjeva suvremeni nogomet, da bude arhitektonski respektabilan, da bude urbanistički upravo ljepotica ovdje na ovom predjelu i da na neki način bude samo održiv. I to će Dinamo napraviti. To je zadnje što mi možemo napraviti. Da niko ne priča da tražimo novac, da, da smo na grbači nekoga, nego Dinamo predlaže da se to da njemu i da on to napravi. Nažalost, u kratkom razdoblju, u nešto više od godinu dana za ovijek su nas napustili brojni dinamovi igrači, treneri, dužnosnici, prijatelji klubske legende. Nabrojati ću samo neke, dakle Slaven Zambata, Krasnodar Rora, Zlatko Cico Krančar, Oto Barić, Mirko Bazić, Predrag Naletilić, Pero Zlatar, Mirko Čedojovićević, Davor Braun, Freddy Krajmer, Zlatko Mesić, Zdravko Tomac, Ivan Soviček, nešto ranije naš Žoga Zlatko Škorić. S gotovo svima ste bili jako vezani. Pa sigurno to me jako, znači, čovjek je uvijek, skoro bi zaplakao kad ovo vidim dobro, jer, jer stvarno su to bili prekrasni ljudi, ne samo legende Dinama, ne samo ljudi koji su živjeli uz Dinamo, nego i svi moji dragi i dobri prijatelji. I stvarno sam ponosan da je takve, da je takve ljude imao Dinama i uvijek ću se gajiti uspomenu na nju u pozitivnu i da budu primjer svim generacijama koji dolaze, jer se zaista radi o ljudima koji su bili ne samo subjekt, nego koji su bili ličnosti koji su dizali Dinamo svakog dana i da Dinamo dođe na jednoj ljestvici tamo gdje mi svi želimo da bude među najboljim. Upravo je u klubu vidljivi taj senzibilitet prema starijim generacijama. Dinamo je evo osnovao i svoju zakladu koja se zove nema predaje bavi se društveno odgovornim radom poslovanjem i humanitarnim aktivnostima i klub već niz godina provodi upravo takve projekte i ovo je samo stepenica više po uzoru na brojne evropske klubove koji imaju svoje zaklade ujedno ovo je i prva zaklada nekog sportskog kluba u hrvatskoj a zaklada je do sada pomogla i obiteljima s područja pogođenih potresom u petrinji zagrebačkom čučerju brojnim udrugama kroz donacije legendi rudi u belinu kroz kupovinu elektromotornih kolica legendarnom slavku ištaniću za liječenje sina dakle bilo je brojnih akcija mnoge su još u pripremi, je li kako vi gledate na tu Dinamovu zakladu? Slušajte, evo vidite, to su prekrasne stvari. Jako sam se zalagao, zagovarao, inzistirao da se osnuje zaklada Dinama, nema predaje, je To je nešto što je ne samo hvale vrijedno, nego što potvrđuje da je Dinamo jedna velika obitelj, jedna obitelj koja skrbi na svaki način o svojim ljudima, o svojim članovima. A ona ima jedan humanitarni karakter. Vi ste spomenuli samo neke stvari gdje smo mi kroz tu zakladu intervenirali i mi ćemo uporno raditi i odgajati ljude u tom smislu da je takav humanitarni rad, takav pomoć ljudima nužna i da to oplemenjuje naš rad i da nogomet postaje u jednom širem smislu nešto što ljudi možda nisu navikli da postaje e, subjekt sa ljudskim licem, da je to nešto što ljudima treba i jako sam ponosan na tu zakladu, uvijek sam je podupiro i mislim da je to biser među svim ovim potezima koje je DINAMO napravio u zadnje vrijeme. I za kraj poruka navijačima. Pa poruka mladima je da Uvijek ostaju. Ja bih htio da se Dinamo voli s razlogom. Mislim da ima puno razloga da se on voli, da ga se podržava i da na neki način vjeruju Dinamu, jer ovo što je Dinamo do sada napravio potvrđuje se i kroz ovu, jeli, ne samo 110-godišnju, nego i ovu nešto manju povijest, da je to nešto što zavređuje, da ga se podrži i da obostrano stvara nam radost, ljubav i da svi budemo sretni.